Hvala. Ništa, hvala vama. Kako građani ne bi čekali vani na hladnoći, kako ne bi čekali vani na kiši, odlučili smo preseliti, znači, punu za cijepljenje, tako da cijeli ovaj paviljon broj 9 služi isključivo za čekanje u redu, odnosno za prijem građana za cijepljenje. Na svim ovim punktovima koje možete vidjeti iza mene, tu očekujemo neku mobilnost od nekakvih 15 minuta da se prođe kroz cijeli postupak da bi se došlo do drugog paviljona gdje će biti samo cijepljenje. Znači, na ovaj način iz jednog paviljona smo prebacili cijepljenje u dva paviljona kako bi jedan paviljon poslužio za zapravo za čekanje u redu i za samu registraciju cijepljenja.